Knjiga proroka Ageja. Glava prva. Druge godine cara Darija, 6. mjeseca prvoga dana, dođe riječ gospodnja preko Ageja, proroka Zorobabelu, sinu Salatijelovu, upravitelju judejskom, i Jezusu, sinu Jozedekovu, poglavaru svećeničkom, govoreći. Ovako veli gospod nad vojskama, govoreći: taj narod govori, još nije došlo vrijeme da se sazida dom gospodnji. Zato dođe riječ gospodnja preko Ageja proroka, govoreći: je li vama vrijeme da sjedite u kućama svojim obloženim daskama, a ovaj je dom pust? Zato sada ovako veli gospod nad vojskama: uzmite na um putove svoje. Sijete mnogo, a uvozite malo. Jedete, a ne bivate siti. Pijete, a ne napijate se. Odjevate se, a ni jedan ne može da se zagrije. I koji zaslužuje novce, meče ih u prodrt tobolac. Ovako veli gospod nad vojskama: uzmite na um putove svoje. Idite na goru i donesite drva, te zidajte dom, i bit će mi milo i proslavit ću se, veli gospod. Izgledate mnogo, a eto malo. I što unesete u kuću, ja razduham. Zašto, veli gospod nad vojskama? Zato što je moj dom pust, a vi svaki trčite za svoj dom. Zato se zatvori nebo nad vama da nema rose, i zemlja se zatvori da nema roda njezina. I dozvah sušu na zemlju, i na gore, i na žito, i na vino, i na ulje, i na sve što zemlja rađa, i na ljude, i na stoku, i na svaki rad ručni. I posluša Zorobabel, sin Salatijelov, i Jezus, sin Jozedekov, poglavar svećenički, i sav ostatak narodni, glas gospoda Boga svojega, i riječi proroka Ageja, kako ga posla gospod Bog njihov, i poboja se narod gospoda. I govori Agej, poslanik gospodni, narodu, kao što ga posla gospod, i reče: ja sam s vama, govori gospod. I gospod podiže duh Zorobabelu, sinu Salatijelovu, upravitelju judinu, i duh Jezusu, sinu Jozedekovu, poglavaru svećeničkom, i duh svemu ostatku narodnom, te dođoše i radiše u domu gospoda nad vojskama, Boga svojega. 24. dana 6. mjeseca 2. godine cara Darija.